nekakve odluke. Primjerice nekakve jednostavnije, tipa kakvu ću majicu danas obući, ja se obuka nekakvu zelenu. Prema složenima, tipa koju ću srednju školu upisati. E pa tako je nešto odlučio i Boris na prošlom predavanju. Jer se ko sića što je on bio odlučio? Može malo glasnije. Da, tako je. Boris je na prošlom predavanju odlučio koji će fakultet upisati. Pa pogledajmo jedan primjer sa odluka s prošlog predavanja. Ako ime fakulteta jednako FESB, onda smo ispisivali korisniku da Boris ostaje u Splitu. I dolazili smo do kraja programa. Ako to nije istina, provjeravali smo je li možda ime fakulteta jednako FER. Ako je to bila istina, ispisivali smo da Boris odlazi u Zagreb, zato što je FER u Zagreb. A ako ni to nije istina, onda smo ispisivali da odlazi u neki drugi fakultet, zato što ne znamo gdje je to. I opet smo dolazili do kraja programa. Samo pogledati kako je to izgledalo u kodu. Znači, prvo smo imali nekakvu varijablu ime fakulteta, koja je bila tipa string, zato što se tu spremale riječi, odnosno naziv fakulteta. I s naredbom cout smo ispisivali korisniku koji fakultet želi koji fakultet Boris upisuje. I to smo sa cainom unosili. Pa kako smo odlučivali je li fakultet FESB? Tako je. Znači, ako je ime fakulteta jednako FESB, ispisivali smo da će Boris ostati u Splitu. No, ostaje nam još dva uvjeta. Šta nam još ostaje? Šta još moramo provjeriti? Da. Znači, else if ime fakulteta jednako FER. Ako je ime fakulteta jednako FER, želimo ispisati da će Boris otići u Zagreb. I još nam je nešto ostalo. Da. Da. Znači, ako nije ni FES ni FER, onda je sigurno else, znači da Boris mora otići u neki drugi grad i dolazimo do kraja programa. Može vam je ovo ovdje čudno, zašto su to dva jednako? Je li to točno? Točno. Zašto je to točno? Se jedno pridruživanje. Tako je. Znači, jedno jednako programiranju je operator pridruživanja. Odnosno, to pridružuje vrijednost nekoj varijabli s lijeve strane, tu vrijednost desne strane pridružuje nekoj varijabli s lijeve strane. A dva jednako u programiranju koristimo kad želimo usporediti nekakve vrijednosti. Pa, na prošlom predavanju smo spominjali i poredbene operatore. Koji su to, može mi neko pomoći nabrojiti? Ima ih šest. Nije. To su logički operatori. Sad pričamo o poredbenim operatorima. Tako je. I jednako. Tako je. Znači imamo manje od, veće od. Manje ili jednako od, veće ili jednako od i različito od i jednako. Također, u programiranju često nizanje nekakvih uvjeta zna biti komplicirano i zna biti užasno nečitljivo. Možemo se vrlo lako zbuniti kada to radimo. Pa zato imamo logičke operatore. Jel zna ko koji su logički operatori? Možete ih nabrojiti? Trima. Tako je. Malo pre neko spomenija tubija. Tako je. Znači, prvi logički operator je i, drugi je ili, i još jedan nam ostaje, to je logički operator ne. Logički operator i koristimo onda kad želimo da nam konačni uvjet bude istinit, samo ako su svi uvjeti od kojih je on sastavljen istiniti. Pa vjerujem da ste se svi, barem nekad u životu, prijavljivali na nekakve stranice. Kad ćemo se mi uspješno prijaviti? Koje uvjete moramo ispuniti da bismo se uspješno prijavili negdje? Pozno. Tako je. Znači, mora biti i korisnička lozinka i korisničko ime istine. Točno napisano. Znači, ako je nekako uneseno ime jednako tajnom imenu i šifra jednaka tajnoj šifri, onda želimo korisniku ispisati da se uspješno prijavio u naš program. Sad dolazimo do logičkog operatora ili. Logički operator ili koristimo onda kad želimo da nam konačna vrijednost bude istinita ako je barem jedan od uvjeta od kojih je on sastavljen istinit. Pa možemo se nadovezati na prijašnji primjer. Primjerice, ako je ime jednako tajnom imenu ili šifra jednaka tajnoj šifri, to znači da je korisnik upisao u biti točno ime ili lozinku, odnosno šifru.
I ostaje nam još jedan logički operator ne. On je ovako najčudniji zapravo. Logički operator ne koristimo onda kad želimo obrnutu vrijednost od nekakvog ulaza. Primjerice, ako ime nije jednako tajnom imenu, onda korisnik nije točno upisao ime. Ja znam neko kako smo mogli jednostavnije napisati, drugačije. Tako je. Ime, ako je ime različito od tajno ime. Bravo. Naravno, Boris nije jedini koji nedavno donio nekakvu važniju odluku u životu. Isto je napravio naš Ivica. Ivica je odlučio upisati fakultet i u tome je uspio. Bavi se dizajnom, druželjubiv je, ima luksuzan stan u neposrednoj blizini kampusa. I trenutno traži cimera ili cimericu i zna nešto malo programiranja. Baš zbog toga što želi iskoristiti svoje znanje iz programiranja, odlučio si je napisati program koji će mu pomoći odabrati cimera ili cimericu. I nakon nekog vremena, Ivi su se počele javljati osobe i on je bio jako sretan jer su prijatelji iskazali interes da mu budu cimeri ili cimerice i uspješno je razvijao svoj jednostavni program do tada. U biti, Ivica je za svaku osobu koja mu se prijavila imao nekakvu varijablu. Primjerice, za prvu osobu koja mu se prijavila, on je imao varijablu ime 1, koja je bila tipa string, i on je tu spremao ime prve osobe. Druga osoba koja mu se prijavila imala je varijablu ime 2 i on je tu spremao ime druge osobe. Ista je stvar bila i za ostale. No, kada je broj osoba koji se Ivici prijavio dosegao određenu brojku, on više nije mogao svoj program razvijati na takav način i postao jako zabrinut i obratio nam se za pomoć. Rješenje za Ivičin problem su kolekcije, odnosno najjednostavnija kolekcija tipa vektor. Pa sad bi mi trebalo 5 dobrovoljaca iz publike koji bi se javili i izašli ovdje ispred nas. I pomogli mi objasniti što je to vektor, što su to kolekcije. Je li ima takvi? U blizini kampusa. Dobro, možeš. Dobro. E, nema luksuznog stana za vas. Imamo 4 osve, treba još jedna. Čekaj, čekaj. Znači 5. Hvala ti, možeš. Dobro. Sad imamo 5 osoba i ovim putem se zahvaljujem što se javili za svoj demo. E. I uglavnom, ja se baš ne snalazim sa imenima, a rekli smo da je Ivica spremao nekakva imena u svoj program. Pa ću ja svakoj osobi, po redu kako se prijavila, do duše ne baš točno, dat nekakav redni broj i ta osoba će tu napisati svoje ime. Kako se ti zoveš, primjerice? Tonči. Evo, či tu ti je kemijska, možeš napisati svoje ime. E sad ostatak mora. Čekamo ga zbijan. Evo ga, super. Znači, imamo nekakve osobe. No, možda se vi ostali pitate kakve veze ima ova skupina ljudi sa današnjim predavanjem, a posebno kakve veze ima skupina ljudi sa vektorom, s kolekcijama. E pa upravo oni predstavljaju nešto što u programiranju zovemo vektor. Vektor je niz elemenata istoga tipa, a svaki element ili član vektora ima svoj redni broj. Svaka osoba ima svoj redni broj. I redni broj se u programiranju zove indeks. Indeks se koristimo za pristupanje određenom članu vektoru. Primjerice, ja se ne snalazim dobro s imenima, kao što sam već rekao, ali me i dalje zanima ime osobe na indeksu 2. To je Matej. E pa, bili ste super, možete se vratiti na svoje mjesto. A pa skupi. To su prije. Onda
ajmo se prisjeti šta smo malo pre imali. Znači, imali smo neku grupu ljudi i svaka osoba je imala svoj redni broj. Rekli smo da je vektor niz elemenata ili članova istoga tipa i možda ste se zapitali zašto sam prvoj osobi dao redni broj 0. Zar redni broj ne počinju od 1? Pa to sam napravio zbog toga što indeksi u programiranju počinju od 0. I to je postignuto nekakvim dogovorom. I znači, u svakom vektoru svaki prvi član ima indeks 0. I to moramo zapamtiti. Također, još jedna super stvar kod vektora je to što imaju teoretski neograničen broj elemenata. To zapravo znači da možemo u nekakav vektor spremiti broj članova koliko nam memorija računala dopušta. No, današnja računala su toliko moćna da mi o tome nikad nećemo razmišljati. I isto tako, ne moramo znati u početku koliko članova imati naš vektor, možemo i dodavati u hodu. I to je zapravo super kod vektora. Vektor deklariramo u 3 koraka. Znači, prvo pišemo vektor, što je tip naše kolekcije, i onda u špicaste zagrade pišemo tip svakog člana vektora. I u treći dio, odnosno spremamo taj cijeli vektor, spremamo nekakvu varijablu. Znači, prvo pišemo vektor, u špicaste zagrade prosljeđujemo tip vektora i sve skupa spremamo u nekakvu varijablu, primjerice imena. E pa sada, kako bismo deklarirali vektor bilo kakvih stringova? Znako. Dobro. Znači, prvo navodimo tip vektora, onda u špicaste zagrade prosljeđujemo tip člana. To je string zato što imamo niz nekakvih stringova i to sve skupa spremamo u varijablu riječi. Da zna neko kako bismo deklarirali vektor cijelih brojeva? Tako je. Znači, vektor cijelih brojeva deklariramo sa vektor, u špicaste zagrade prosljeđujemo int, jel u kolekciju spremamo cijele brojeve i to nazivamo cijeli brojevi. Ista je stvar, primjerice, i za realne brojeve. Znači, isto pišemo vektor, u špicaste zagrade prosljeđujemo tip svakog člana, govorimo o realnim brojima, stoga u špicaste zagrade pišemo double i na kraju to sve skupa spremamo u realne brojeve. Članove u vektor dodajemo tako što prvo navedemo ime vektora, zatim pišemo točku. Točka nam znači da vršimo nekakve operacije baš na tom vektoru imena i koristimo naredbu pushback kojoj prosljeđujemo vrijednost koju želimo dodati na kraj našeg vektora. Pa zamislimo nekakav vektor, vidite ga tu sa strane. Rekli smo da svaki član ima svoj redni broj. E pa to ćemo koristiti ovdje. Ovdje ćemo koristiti indekse. Znači, članu vektora pristupamo tako što prvo navedemo naziv toga vektora ili ime vektora i u uglate zagrade prosljeđujemo indeks člana kojem želimo pristupiti. Ako ovo ispišemo, ispišće nam biti Tina zato što je to osoba na 4. mjestu u našem vektoru. Pa jako često u programiranju moramo znati koliko članova ima naš vektor. To ćemo dohvatiti ovako. Znači, prvo navodimo ime našeg vektora, zatim pišemo točku. Točka znači da vršimo neke operacije baš na tom vektoru i koristimo naredbu size koja će nam vratiti broj članova našeg elementa. Size vraća nekakav cijeli broj, pa kako ćemo to spremiti u programu? Koji ćemo ti podataka koristiti za cijele broje? Tako je. Znači, koristit ćemo int i tu i broj tih članova vektora ćemo spremiti u varijablu veličina koja je tipa int. Zato smo već rekli da se ovdje radi o cijelim brojevima. I ako to ispišemo, ispišće nam bit koliko. Tako je, zato što imamo 1, 2, 3, 4, 5 članova. Ispis je 5. Pa sad vas prepuštam Filipu, koji će nam pokazati kako ćemo deklarirati vektore i par jednostavnih primjera sa vektorima. Evo. Ovo što ovdje vidite, to vam je već svima poznato, ovo vam je obični kostur programa kao i svakome programu što smo do sada radili. Za početak mi smo počeli s ivicom i on je imao nekakve prijavnice i sva ta imena je nekako morao spremiti. On ih je spremao, jel tako, u varijablu tipa string i ime 1. I sad toj varijabli ime 1 moramo pridijeliti neku vrijednost. Recimo da je se Ivici javila Ana,
spremit će nju. Sad javilo se još ljudi, to bi bila ime 2. Isti je postupak, pridjeljujemo šta je ime 2. Ime 2 bi bila Marija. Ime 3 je, oprosti, Tonči. I bio je još kolega koji duje. Je greška. Evo vidite, evo ovdje odmah greška se jedna dogodila zbog toga što sam ja napisao krivo ime. I vidite sad, zamislite da se ovdje vam javi milion ljudi. Svaki put morate upisati ovo tu dalje. E, da mi to ne bi morali raditi, mi ćemo jednostavno deklarirati jedan vektor koji ćemo spremati stringove, jer su string imena. I nazvat ćemo ih imena. I sad, kako je Gabriel nam već objasnio, u vektor imena pristupit ćemo im točkom i dat ćemo naredbu pushback, što znači spremi na kraj. I spremit ćemo, bio je Tonči, Duje, Ana, Josipa, Ivan, recimo. E, i sad smo mi zapravo jednu varijablu spremili čitav ovi niz prijavni. Morali deklarirati ono ime 1, ime 2, ime 3, tako da je lakše pristupiti. Ja zapravo sad ne moram zapamtiti ime niti jedne varijable, osim našega niza, a u toj kolekciji će nam biti spremljena sva naša imena koja nam trebaju. E sad, kako ćemo mi znati, recimo, koji nam je član ovoga niza? Pa naravno, ispisati ćemo mu ime. Recimo, 4. člana. I to će biti imena i uglate zagrade ćemo navesti indeks. Koji ćemo indeks navesti ako želimo ispisati 4. člana? 3. Znači, koristimo indeks 3 i ako želimo ispisati 4. člana, jer počinjemo brojati od 0. I sad ćemo ovo pokrenuti, Ctrl F5, pa ćemo vidjeti je li to radi. Josipa, a sad ćemo samo provjeriti naš 4. član je Josipa, znači to je u redu. E sad, šta bi se nama dogodilo kad mi ne bi unaprijed znali šta želimo, kojega člana želimo ispisati? Kako bi taj problem riješili? Deklarirali bi neku varijablu koja bi predstavljala naš indeks. I u taj indeks bi mogli možda spremiti indeks koji želimo pristupiti. Znači, indeks je varijabla tipa int. I možemo sad pitati korisnika da nam upiši redni broj člana. I moramo unijeti taj redni broj i spremit ćemo u varijablu indeks. Sad mi imamo korisnikov indeks. Kako bi ispisali toga člana kojega želimo,
koristimo istu naredbu kao i prije. Samo sad nećemo ispisati četvrtog člana, nego ćemo ispisati člana koji je na mjestu indeks i pristupiti ćemo umjesto ovoga. Mi smo prije koristili da smo mi upisali broj 3. Sad nećemo upisati broj 3, nego ćemo iskoristiti našu varijablu koju je korisnik unio. Tako da nam sad naredba zapravo izgleda imena, ugla te zagrade, naša varijabla u kojoj smo mi spremili korisnikov izbor. Ajmo sad to provjeriti. Piši redni broj člana, recimo 2. Drugi član je Ana. Ajmo provjeriti je li drugi član Ana. Koliko ja vidim, ovdje nije drugi član Ana, nego treći. Zašto nam je nastao ovaj tu problem? Tako je, naš indeks nije uzeo u obzir da smo mi da mi trebamo početi brojati od nule. I kako bi taj problem mogli riješiti? Je li minus 1 ili plus 1? Znači minus 1, ako počnemo brojati od nule, onda moramo ovdje staviti minus 1. I to možemo napraviti ovako. Hajmo sad provjeriti je li nam drugi član. Drugi član je Duje, sad je to u redu. Ali imamo još jednu stvar na što moramo obratiti pažnju. Kako mi sad ovdje već pitamo korisnika da on unosi sam, postoji mogućnost da korisnik nema pojma kolika je naša kolekcija. Kako bi to mogli izbjeći, osigurati se da nam korisnik ne unese neki krivi broj? Kako bi mogli provjeriti je li taj broj postoji u našoj kolekciji? If, tako je. Koristit ćemo if da provjerimo je li naš indeks postoji u kolekciji. A da bi mogli ga usporediti s nečim, moramo znati kolika je naša kolekcija velika. Naša kolekcija, kako ćemo znati kolika je naša kolekcija? Gabriel je spominjao jednu naredbu, size. I iskoristit ćemo tu naredbu. Ako je indeks manji od imena size, ispisat ćemo taj indeks. I sad ajmo to provjeriti. Znači, 3 je manji radi. Ako unesemo broj, ne znam, 8, ništa nismo napravili. Kao što vidite, if možete koristiti bez da upišete oni else dio. Ali mi čisto da znamo, isto ne bi bilo loše da ispišemo else blok, da znamo da je tako smo mi osigurali s ovim if-else blokom, smo koristili naredbu size koja nam vraća, da nam se vrati. Da nam, ako je krivo, da nas sam program upozori. Na ovaj način Ivica ne mora voditi brigu o tome koliko ima prijava, hoće li pogriješiti, neće li pogriješiti. Riješili smo jedan dio njegovih problema. Ali kao što vidite, u ovome tu dijelu koda smo isto zapravo sami ručno unosili jednoga po jednoga člana. To isto može biti zamorno ako imate 100 prijava. To nas dovodi do jednog drugoga problema koji će nam sada Gabriel objasniti. Ali prije toga ćemo imati još par stvari. Uglavnom, do sada smo jako često koristili stringove. Stringove smo koristili onda kad smo u program htjeli spremati nekakve riječi, odnosno nekakve nizove znakova. E pa, sad kad znamo kolekcije, kad smo naučili što je to vektor i kada ga koristimo, možemo malo analizirati što je to string u biti.
Pa sada možemo reći da je string nešto približno kao vektor čarova. Čar je tip podatka, odnosno tip varijable, koja u sebe sprema samo jedan znak. Što je logično, zato što su riječi nizovi znakova. Ako imamo riječ dump, vidimo da se ta riječ sastoji od četiri znaka. Prvi je d, drugi u, treći m i četvrti p. I ta riječ dump u biti, kad je spremimo kao string, u programu izgleda ovako. Izgleda kao nekakav vektor. Znači, svaki znak ima svoj indeks. Prvi znak je d, ima indeks 0. Drugi znak je u, ima indeks 1 i tako dalje. I ovo svojstvo stringova ćemo zaista jako puno koristiti u programiranju, pogotovo kad budemo radili nekakve operacije sa riječima. I sad nam je po redu nekakva pauza od 15 minuti i čeka nas kasnije malo zahtjevniji dio predavanja, čekaju nas petlje. Dobro, nakon što smo se vratili sa pauze, spremni smo za neka nova znanja. No, prije nego što krenemo dalje s predavanjem, kolege će okolo poslati nekakve potpisnike za radionicu. Oni izgledaju ovako. Za vas koji ste već bili, neće biti ništa novo, znači kao i uvijek rješavat ćemo nekakve zadatke vezane za ovo predavanje na računalu. I ko želi doći sutra, molim vas da ispuni ovaj potpisnik, tako da znamo koliko vas želi doći i da se možemo organizirati bolje. Isto tako, nekoliko minuti nakon što podijelimo te potpisnike za radionicu, kolege će poslati nekakve ankete. Isto tako, zamolio bih vas da ispunite ove ankete koje su nam jako važne, jer tu vi iznosite vaš stav o dampu, o našim predavanjima. To nama jako znači, jer tada možemo vidjeti gdje smo loši, gdje se možemo popraviti. Također, možete navesti... izrazite svoju želju o čemu želite slušati dalje, koja predavanja dalje možemo organizirati i tako dalje. Da znamo što vas zanima. No, ajmo se sad prisjetiti našeg Ivice. Znači, Ivica je unosio nekakve osobe, jel tako? No, sada mu se javilo već 50 osoba. Ivica je postao jako zabrinut jer ni na jedan način nije mogao unijeti osobe. Rješenje za njegov problem, drugi problem po redu danas, su petlje. Petlje su ponavljanja određenog dijela koda, određeni dio puta. Zvuči ovako na prvu zaista komplicirano, no mi to radimo zapravo u svakodnevnom životu. Pa vam pogledati jedan primjer. Znači, kad prelazimo pješački prijelaz, na početku nismo prišli ništa, želimo prići s druge strane ceste i tu nas dijeli nekakva udaljenost. Pa znači, na početku smo na nuli, nismo prišli ništa. Ali ako napravimo jedan korak, već smo prišli udaljenost od jednog koraka i sad smo jedan korak bliže cilju. Ako opet napravimo jedan korak, prešli smo još jednu udaljenost, sad smo ukupno prešli dvije udaljenosti. Ako to još jedno napravimo, prešli smo udaljenost od tri koraka i sada smo ukupno prešli tri udaljenosti. I ako to još jedan put napravimo, prešli smo na drugu stranu ceste i više ne moramo hodati dalje. Pa zapravo, ovaj vrlo jednostavan primjer iz svakodnevnog života u programu predstavljamo sa for petljom. For petlja je inače najjednostavniji oblik petlje. Svaka for petlja se sastoji od tri dijela. Prvi dio for petlje je početno stanje. To je nekakav broj od kojeg počinjemo odbrojavati. Najčešće je to 0 ili 1. U našem primjeru će to biti 0, zato što na početku nismo prešli nikakvu udaljenost. Drugi dio for petlje je uvjet. Uvjet for petlje diktira broj izvršavanja petlje. Odnosno, petlja će se izvršavati sve dok je taj uvjet istinit. I treći dio petlje je korak. Odnosno broj za koji će se naše stanje svaki put uvećati kad se nekakvi dio naredbi uspješno izvrši. Pa ajmo to zapisati nekako u programu. Znači, prvo pišemo for, onda ide prvi dio for petlje, to je početno stanje. Odvajamo točkom zarezom i pišemo uvjet dokad želimo izvršavati našu petlju. Rekli smo da moramo prići četiri koraka. Znači da imamo ukupno četvrt izvršavanja petlje. Stoga će se naša petlja izvršavati sve dok je i manji od 5. I može biti 0, 1, 2, 3 i 4. 5 ne može. Zašto? Zato što
je zato što 5 nije manje od 5. I tad će se naša petlja prestati izvršavati. I na kraju ide korak, odnosno broj za koji ćemo uvećati naše stanje svaki put. Naravno, svaka for petlja ima nekakav blok koda koji se izvršava svaki put kada je taj i manji od 5. Mi možemo ovo čitati doslovno na ovakav način. Za i je jednako 0, kad je početno stanje 0, sve dok je i manji od 5, izvrši nekakav blok naredbi i nakon svakog izvršavanja uvećaj stanje za 1. Pa vam pogledati kako bismo napisali naš primjer sa hodanjem u programu. Znači, prvo pišemo for, int i je jednako 0, i je naše početno stanje. Rekli smo da na početku nismo prešli nikakvu udaljenost, stoga je naš i 0. Pišemo točka zarez, znači odvajamo prvi uvjet. I pišemo i je manji od 5, zato što želimo da se naša petlja izvršava sve dok je i manje od 5. Moramo točno 4 izvršavanja napraviti. I u treći dio, u korak, pišemo da će se nakon svakog izvršavanja petlje naš korak uvećati za 1. Zašto? Zato što nakon svakog izvršavanja napravimo još jedan korak. I unutar naše for petlje ispisivat ćemo koliko smo udaljenost prošli za svaki i. Pa vidi kako to izgleda. Ovo je naša konzola doli i je na početku 0. 0 je manje od 5, ispisujemo prešao sam 0 koraka. I sada će se naš i uvećati za 1. Sada je i 1. 1 je manje od 5 i ispisujemo da sam prešao udaljenost od jednog koraka. Sada je i 2. 2 je manje od 5 i ispisujemo udaljenost od 2 koraka. Nakon toga naše stanje će se opet uvećati i sad iznosi 3. 3 je manje od 5 i opet ispisujemo da sam prešao udaljenost od 3 koraka. I na kraju ispisujemo da sam prešao 4 koraka jer se naše stanje uvećalo. I sada naš i, odnosno naše stanje petlje, iznosi 5 i naša petlja se više neće izvršiti zato što ovaj ovdje uvjet nije zadovoljen. Pa ajmo se vratiti na primjer sa unošenjem osoba. Znači imali smo nekakvih 50 osoba. Prvu stvar što moramo napraviti, moramo deklarirati nekakav vektor stringova gdje ćemo spremati sva imena. Onda moramo deklarirati početno stanje za našu petlju i nekakvo string ime koje će korisnik unositi svaki put. Onda pišemo našu petlju i možemo je ovako pročitati. Za i je jednako 0, sve dok je i manje od 50, izvrši ovaj dio naredbi i nakon svakog uspješnog izvršavanja uvećaj ovaj to stanje uvećaj za 1. Naš unos je vrlo jednostavan, znači koristeći naredbu cin unosimo korisnikovu vrijednost u ime i s naredbom pushback ćemo ubaciti to ime na zadnje mjesto u naš vektor imena. Ispisat ćemo da je osoba unesena i ispisat ćemo još jednu praznu liniju da nam se nekakvi unosi, odnosno ispisi na konzolu ne preklapaju. Pa vam vidjeti kako će se to u biti izvršavati u programu. Znači, ove deklaracije će uspješno proći gori. Naš i je sada 0. Ulazimo u blok izvršavanja petlje. Unosimo Mirka. Osoba je unesena. I opet se vraćamo gori. Stanje nam se uvećalo. Sad stanje iznosi 1. Unosimo neku drugu osobu. Unosimo Boris. Program nam to ubacuje u vektor. Ispisuje da je osoba unesena. I uvećava stanje. Sada je stanje 2. 2 je također manje od 50. Unosimo u konzolu sa cinom, unosimo Ivu, osoba je unesena i tako dalje. Znači ovo će se ponavljati sve dok je i manje od 50. Zadnji za koji će ovo vrijediti bit će 49. Pa sad će nam Filip pokazati kako možemo koristiti for petlju, upoznat će nas kako ćemo to pisati u kodu, već smo vidjeli, i pokazat će nam kako ćemo zajedno koristiti i kolekcije i petlje da bismo riješili problem unošenja osoba. Evo onda, znači ovo su neki naši osnovni zadaci kojima ćemo pokazati neke osnovne funkcionalnosti for petlje. Ispisati prvih 100 brojeva. Za sad ovo je naš stari kod, on nam više ne treba. Znači da bi ispisali prvih 100 brojeva, to je najlakše koristeći for petlju. Znači koristimo for i je jednako
1 do i je manje ili jednako 100. I naš korak bi bio za svaki broj, znači i plus 1. I ovdje morali bi ispisati svaki put naš broj. Naš broj je zapravo varijabla i. Vidite, ovdje mi se zacrvenija ovaj i. Jel mi ko zna zašto se to dogodilo? Tako je. Mi ga možemo definirati ovdje i to će raditi. Ali isto tako tu istu stvar možemo napraviti ovdje. I ovo će isto raditi. Ajmo pogledati. Sad nam je ispisao naših 100 brojeva. Duše, malo smo neuredni. Na kraju, da bi to bilo urednije, trebali smo ovdje dodati još jedan razmak. Sad će to izgledati urednije. Šta je bitno napomenuti? Ovaj int koji smo deklarirali unutar petlje, varijabla i postoji dokle god ne izađemo iz petlje. Znači, čim mi izađemo iz petlje, ta varijabla i zapravo više nije deklarirana. I ako ćemo koristiti za novi slučaj, recimo za novi for, idući zadatak nam je bio da definiramo idućih 50 neparnih brojeva. Vidite da mi je odmah pocrvenija i. Tako da ga moram ponovno deklarirati i on će postati dok se god nalazimo u ovoj petlji. Za napraviti prvih 50 neparnih brojeva, ima li koji ideju kako bi to napravili? Može se koristiti i posto 2, ali čak postoji još jedno jednostavnije rješenje. Tako je. Možemo koristiti naš korak, umjesto da brojimo svaki broj, možemo brojiti svako drugi broj. Izaberemo da na njih najmanji ovi neparni broj, radimo naše do 100 i umjesto i plus 1 mi ćemo koristiti i plus 2. I zapravo ponovno ćemo ispisati naš i. Da bi znali razliku od prvih 100 brojeva, dodat ćemo jedan prazan red između. Hajmo probati. Evo, znači prvih 100 brojeva, onda je ovo prvih 50 neparnih brojeva. Znači, ovdje ste vidjeli da možete ispisati koliko koraka kako god hoćete. Isto tako, da ispisa prvih 50 parnih brojeva, možemo iskoristiti istu petlju, samo nećemo krenuti od 1, nego ćemo krenuti od 2 i on ponovo treba ispisati prvih 50 parnih brojeva. Znači, vi zapravo u petlju možete upisati kakve god uvjete želite. Početni korak može biti kakav god. Ako želimo, možemo ih mi ispisati od unazad. Znači, recimo od 100 do 2. Znači, također i uvjet može biti kakav god želite. I ovaj korak možete upisati, sad nam treba minus 2. Znači, korak možete prilagoditi sebi kako god trebate. Ok, za sad nam ovaj dio, za idućim problem. Šta? Znači, moraš promijeniti uvjet. Tako je. Zašto? Nismo ušli u petlju. Znam neko od vas zašto moramo promijeniti ovaj ovdje uvjet? Zato što idemo unazad. Pa. Da. Tako je, dok je god veći kako smo promijenili, nije nam išao, hvala Gabriel. Nije nam išao, sad ćemo provjeriti.
E, sad nam odbrojavaj unazad. Ok, za sad ovaj dio nam ne treba za naš za Ivićin problem. Za Ivica je imao problem da ne mora pisati onaj dio ako se sjećate imena, pushback i tako dalje, milion puta. Nego možemo zato iskoristiti for petlju. Gdje ćemo smanjiti broj naših linija koda. Za početak moramo ponovo, po starome, deklarirati našu kolekciju. I kako je i da bi mogli mi unositi imena koja god želimo, moramo deklarirati još jednu varijablu koja će nam pomoći da mi unesemo ta imena. Ovdje više neće biti jedan. Šta bi nam ovdje bilo možda bolje da bude? Nula, tako je. Bilo bi bolje da nam bude nula. I onda ćemo unijeti, recimo da je Ivica dobio 5 prijava, da nam bude lakše, unijet ćemo 5 osoba. Kako unosimo prijave? U šta ćemo spremiti našu varijablu ime? I tu varijablu moramo spremiti u našu kolekciju sa naredbom pushback. I njoj ćemo, naredbi pushback, ćemo proslijediti varijablu koju smo unijeli, odnosno naše ime. I obavijestit ćemo korisnika OK. I ovo bi nam trebalo raditi. Ajmo zapravo provjeriti da nam se nije dogodila kakva greška. Nismo upozorili korisnika, ali kako smo napisali program, znamo da trebamo unijeti ime. Eto. Znači, za sad smo samo unijeli naša imena. Da bi mi znali koja smo ta imena unijeli, mi bi trebali ispisati. Također bi možemo ih ispisati pomoću for petlje. I ovdje ćemo samo za buduće da nam bude lakše da znamo šta treba napraviti. Za ispisivanje također krećemo od nule, zato jer nam kolekcija počinje, indeksi kolekcije počinju od nule. Hoćemo li sad ovdje baš koristiti 5, iako znamo da je 5, je li nešto drugo možda bolje iskoristiti uvjetu? Recimo da mi ne znamo kolika je naša kolekcija, koliko je prijava bilo. Šta bi onda mogli iskoristiti? Tako je. Možemo iskoristiti naredbu size. Znači imamo našu kolekciju i uzmemo njenu veličinu i dokle god je to imam. I sad ćemo samo ispisati našu kolekciju. Kako ćemo ispisati našu kolekciju? Koristili smo uglate zagrade. Tako je. I sad ćemo iskoristiti kao naš indeks. Više nema ovaj, tako je, neko je već rekao. To je naš indeks i koji će nam hodati kroz petlju. I ajmo to provjeriti. Evo ih. Naša kolekcija je Mirko, Frane, Duje, Tonči i Ana. Evo ga, zapravo sad je Ivici puno lakše. On može unijeti
koliko god hoće ljudi u for petlji. I šta je još bolje, može ih ispisati koliko god, čak ne mora niti znati koliko je prijava imao. Znači ovdje nam je prvi postavljen 0, pristupamo indeksu 0, povećavamo i, sad nam je i 1, i je još uvijek manji od imena size, ispisujemo ono element koji se nalazi na indeksu 1 u našoj kolekciji i povećavamo i tako to ponavljamo dokle god ovaj uvjet, dok nam i ne postaje veći od naše veličine naše kolekcije. Ovo je dio rješenja Ivićinog problema. Postoji još neki problem koji će nam se susreće. Naime, ovdje nam je strogo definiran broj 5. A šta ako Ivica ne zna koliko ih je? Tu će nam Gabriel pomoći u idućem dijelu kako bi to mogli riješiti. Dobro, nakon nekog vremena Ivica je opet otvorio svoj Facebook profil i vidio je stvarno u zadnje vrijeme dolazi puno novosti i puno zahtjeva za prijateljstvo. No, Ivica nije htio prebrojati sve te osobe, neke su osobe još otkazale, mnogo novih je došlo i on se više nije mogao zapravo snaći. Nije mu se dalo prebrojavati osobe, a i dalje je želio razvijati svoj program. E pa sad je naišao na jedan problem. Zato što sa for petljom nije mogao riješiti problem. Ali Ivica i dalje želi unositi osobe, no na nešto drugačiji način. Ivica želi da ga nakon svakog unosa osobe program pita želi li unijeti sljedeću osobu. I zapravo ovo rješavamo sa novom vrstom petlje, to rješavamo sa while petljom. While petlja je petlja koja se ponavlja sve dok je bilo kakav uvjet koji smo mi njoj propisali istinit. Također, sastoji se još i od bloka koda. Znači, while petlju možemo pročitati ovako. Dok je nekakav uvjet koji ti ja kažem istinit, izvršavaj ove naredbe. Pa malo razmisliti kako ćemo to riješiti. Znači, prvo smo morali deklarirati naš vektor i spremiti i deklarirati nekakvu varijablu ime u koju je korisnik unosio ime koje želi unijeti u vektor. Nakon toga imali smo još jednu varijablu, nazvat ćemo je primjerice izbor, u koju će korisnik unijeti da ili ne, odnosno hoće li on dalje unositi osobe. Ispisat ćemo korisniku želi unijeti sljedeću osobu, ubaciti to u izbor i sve dok je izbor da, želim vršiti ovo ovdje. Znači, prvo ćemo, kad uđemo u dio naše petlje, unijeti to ime. Ime ćemo naredbom pushback ubaciti u vektor imena. Ispisat ćemo Ivici da je osoba unesena. I sad dolazi nešto novo što nismo imali u prijašnjem primjeru. Sad ćemo pitati Ivicu želi li unijeti sljedeću osobu. To ćemo ubaciti u taj izbor i s tim će se naš izbor promijeniti. I onda ćemo opet morati provjeravati ovo ovdje. Pa vam vidjeti kako će se to u biti izvršavati u programu. Znači, ove deklaracije će sve proći. Ivica želi unijeti nekakvu osobu. I dolazimo do while petlje. While će provjeriti je li izbor da. Izbor je da i dozvolit će unos osobe. Sada unosimo Mirka, ubacit ćemo ga u vektor i korisniku će se ispisati, odnosno Ivici, da je osoba unesena i sad ga opet pitamo želi li unijeti osobu. Znači Ivica unosi da želi unijeti sljedeću osobu i opet se vraćamo u while petlju. Znači izbor nam je i dalje da, zato što Ivica upisao da želi unijeti sljedeću osobu i ova petlja, odnosno ovaj ovdje dio naredbi će se ponoviti za sljedeću osobu. Znači unosimo Borisa, ubacit ćemo ga u vektor i opet ćemo ispisati Ivici želi li unijeti sljedeću osobu. Ako on primjerice unese ne, vratit ćemo se opet ovdje gori, izbor će biti ne i naša petlja se neće izvršiti. Znači s time prestajemo s unosom osoba. Još jedna ovako zanimljiva stvar je ta što možemo svaku for petlju pribaciti u while petlju. Pa malo se prisjetiti
što nam je Filip pokazivao. Ajmo se prisjetiti kako smo ispisivali osobe. Znači, imali smo našu for petlju, ajmo još jedan put proći od toga od čega se sastojala i kako smo ispisivali osobe. Znači, prvo smo imali početno stanje 0, zato što prvi član vektora ima indeks 0 i tada nam je, odnosno od tog broja nam je najjednostavnije dalje odbrojavati i ispisivati osobe. Onda smo tu petlju vrtili sve dok je taj indeks člana manji od imena size i nakon svakog izvršavanja petlje smo uvećavali to za 1. Možete primijetiti da je ovo nešto drugačije napisano. I++ je increment. To je neki novi pojam koji uvodimo. U biti, to je isto kao da ovdje piše i je jednako i+1. Samo je ovako znatno čitljivije. I u našem bloku for petlje želimo ispisati svakog člana. To smo radili sa naredbom cout, pristupali smo vektoru imena i prosljeđivali indeks toga člana, a indeks člana kojeg ispisujemo je bila naša varijabla i koja se mijenjala tokom izvođenja petlje. Ajmo sad vidjeti kako bismo napisali while petlju koja radi isto što radi i ova petlja. Prva stvar što moramo primijetiti je to da početno nekakvo stanje u biti za while petlju moramo deklarirati izvan while petlje i moramo napisati uvjet dokad će se naša while petlja izvršavati. Pa to možemo pročitati doslovno ovako. While znači dok. Pa to možemo ovako pročitati. Dok je nekakav i manji od imena size, radi sljedeće naredbe. A što želimo da naša while petlja napravi? Želimo u biti da nam ispisuje članove. Tako da to možemo doslovno iskopirati. Želimo da nam petlja pristupi indeks člana u vektoru imena i ispiše nam tog člana. I sa ovim vidičastim izagrama zatvaramo blok. I u biti možemo vidjeti da ta petlja radi isto što radi i ova. U biti vaša je stvar koju ćete koristiti. Ovako, while petlja je malo jednostavnija, no svaka if, ili for ili while ima svoj primjer. Pa će nam sad Filip pokazati kako ćemo while petljom riješiti primjer i pokazat će nam kako će neku for petlju pribaciti u while petlju. Ok, znači while petlja nam je zgodna ako ne znamo koliko puta ćemo nešto ponoviti. Tako da Ivica ne zna koliko puta će on unijeti. Znači ova for petlja koju smo do sad unosili zapravo nije dobra. Iskoristit ćemo drugu petlju, odnosno while petlju. Šta, ovdje ovaj problem možemo riješiti na više načina. Možemo iskoristiti još jednu dodatnu varijablu koju je potrebno deklarirati. To bi bio izbor. I nju ćemo usporediti. Je li izbor jednako da? Znači, dok je god naš izbor jednako da, ovaj tu kod će se izvršiti. Za početak, nama potrebno da korisnik unese ime. To ime mi spremimo u našu varijablu ime. I tu varijablu dodamo na kraj naše kolekcije imena. I nama obavijest da je osoba unesena. Ova tu petlja zapravo neće još ući uopće unutra. Zašto? Jer prije, nigdje ovdje prije, naš izbor nije definiran. Ne znamo šta je on. Tako da to moramo ga inicijalizirati i definirati na da. Znači, sad ovaj tu uvjet je ispunjen jer smo ga prilikom deklariranja ispunili. Unutar while petlje, da bi while petlja u jednom momentu izašla, moramo naš taj izbor promijeniti. Pa ćemo poslati obavijest Ivici. Spremit ćemo sad njegov izbor u tu varijablu. Znači ovdje imaš žališ.
Možda Ivica žali da ima toliko puno prijava, pa mu se teško odlučiti. Želimo. Još uvijek želimo. E sad mi se više ne da, sad neću. I sad smo izašli iz naše petlje. Znači, kad smo unijeli ne, promijenili smo našu varijablu izbor, ovaj uvjet više nije ispunjen i onda je on izašao vanka petlje i nastavio sa našim programom te počeo raditi ispis. Postoji još načina kako ovaj problem možemo riješiti bez da deklariramo novu varijablu. Znači, ako ovo ne postoji, možda bi tomu nekome mogli, je li neko od vas ima ideju kako bi mogli to riješiti? Znači, bez izbora. Caka je s imenom. Znači, možemo umjesto izbora koristiti varijablu ime. I to recimo, kad napišem kraj, znači dok je god nešto različito, naše ime, dok je god različito od kraj, mi ćemo nastaviti sa unosom. Ovaj tu dio koda nam više ne treba. Ćemo sad probati to, je li taj dio radi. Pa još jedna napomena. Prije, kad smo koristili operator jednako jednako, smo morali definirati ovu varijablu. Sad ćemo vidjeti jel ovu moramo. Nju, vidite, nismo morali. Ali ovdje se pogodio još jedan problem. Vidite da nam je spremilo kolekciju kraj. A to ne želimo. Mislim, ne vjerujem baš da postoji osoba koja se zove kraj, ali nikad se ne zna. Ovu varijablu ime nismo morali prethodno inicijalizirati, odnosno nismo je prethodno morali dati neku vrijednost. Zašto? Zato jer bilo koja vrijednost koja je različita od ove tu i uvjet je ispunjen. Znači, čak i da ne postoji zapravo niti jedna vrijednost, ona je različita od kraj. A da bi mi sad provjerili ovu naredbu, jer da nam ne ubaci kraj. Znači, on u ovoj naredbi ubacuje taj kraj našoj kolekciji. Kako bi mogli mi reći njemu da ako je nešto kraj, da se ne ubacuje? Tako je, mogli bi koristiti naredbu if, ne fi, nego if, ako je ime jednako, pardon, ako ime različito od kraj, samo onda ubaci to ime u kolekciju. Ako je isto, nemoj ubaciti. Vidite. Samo nam je u našoj kolekciji mate. Ovaj tu dio koda, kraj je unesen, sam ja napravio greškicu jer sam ostavio ovu tu naredbu izvan if petlje. Znači, u if petlji morate napisati sve što želite da program napravi ako je uvjet zadovoljen. Ok, e sad ovu tu petlju vidjeli smo u primjeru da je vrlo lako zamijeniti sa while. Ajmo to i napraviti. Umjesto ifa sad koristimo while. U while petlji ne postoji početno stanje. Ali Gabriel nam je napomenuo da ono mora negdje biti definirano, tako da ćemo mi njega staviti vanka te petlje. Uvjet nam ostaje isti, jel tako? Taj dio nam se ne treba mijenjati. Te postoji naš korak koji više neće biti sadržan u deklaraciji, znači neće biti sadržan u ovome tu zagradi,
već će biti sadržan na kraju našeg while bloka. Ok, sad možemo i ovo probati. Jednako na radi, uspješno smo zamijenili našu while petlju sa, našu for petlju smo zamijenili sa while petljom. Znači, praktički su iste, sadrže uvjet, izvršavaju, while se izvršava dok je taj uvjet zadovoljen. Onoga momenta kad taj uvjet nije više zadovoljen, nastavimo sa izvođenjem ostatka programa. Eto. Sad ću vas vratiti Gabrielu. Prije nego što nastavimo dalje s predavanjem, htio bih vas napomenuti da vi koji želite ići sutra na radionicu, pratite web, znači dump web, gdje ćemo objaviti raspored ljudi po radionicama. Za sve najvjerojatnije da će biti jedna, ali to će biti nekad večeras definirano, točnije. Pa vam se mi vratiti na našeg Ivicu. Znači, sad već znamo da je se Ivici javio zaista veliki broj ljudi i on je prisiljen postaviti nekakve kriterije. Znači, Ivica želi da njegov cimer ili cimerica voli science fiction filmove i taj žanr. Isto tako, Ivica ne želi da ta osoba koja živi s njim puši duhanske proizvode, jer se Ivici ne da čistiti stan i to mu jako smeta. Pa da bismo to u biti počeli rješavati problem, već nailazimo na još jedan problem. Odnosno, nailazimo na nekakvu zbunjozu, kako bi rekao, nekakav problem unošenja osoba u program. To je, tad se već moramo poslužiti nekakvom logikom koju mi sami koju moramo smisliti. To u biti je nešto super kod programiranja. Znači, svaka osoba ima ime i oko toga nećemo previše razmišljati. Ime osobe ćemo spremiti u nekakvu string varijablu, nazvat ćemo ime. No, kako ćemo mi pohraniti je li neka osoba pušač? E, pa tu ćemo se već morati poslužiti nekakvom drugačijom logikom. Mi ćemo to prikazati pomoću int varijable, rekli smo da su int cijeli brojevi. I mi ćemo se sami sa sobom dogovoriti zapravo. Želimo da nam vrijednost bude 0 ako ta osoba nije pušač, i da nam bude vrijednost 1 ako je ta osoba pušač. Još nekakav treći dio kako ćemo prikazati svaku osobu je karakteristika. U biti to je jedna riječ koja najbolje opisuje tu osobu koju unosimo. Primjer, Ivica se bavi dizajnom, pa njegova karakteristika između ostalog dizajn. Da to ovako maksimalno pojednostavimo. Znači, možemo zaključiti da ćemo svaku osobu prikazati uz pomoć tri varijable. Znači, imat ćemo ime, je li pušač i karakteristika. Onda nam to automatski povlači tvrdnju da ćemo, da bismo sve osobe pohranili, zapravo morati koristiti tri vektora, tri kolekcije. Pa ovdje kako to izgleda. Znači, u prvu kolekciju ćemo spremati imena, u drugu ćemo spremati jesu li te osobe pušači i u treću ćemo spremiti karakteristike. I ovdje moramo obratiti pažnju na indekse. Kako znamo da je Ana pušač i da voli programiranje? Znači, koristimo se indeksima. Znači, Ana je ime na indeksu 0, je li pušač je također na indeksu 0 i tu imamo vrijednost 1 zato što je ona pušač. I u trećem vektoru, odnosno tu ćemo spremati karakteristike, također na indeksu 0 nalazi se njezina karakteristika, a to je u biti programiranje. E pa sad vas ja pitam, koja bi od ovih osoba bila najbolja osoba? Tako je. Jel možeš malo pojednostaviti, zašto je Tino najbolja osoba? Da. Logično je. U biti, Tino je najbolja osoba zato što se slaže sa uvjetom koji je postavio Ivica i Tino nije pušač. Primjerice, vidimo tu Mirka koji se također kao ono djelomično slaže, ali je pušač i to Ivici smeta. Tako da će ipak Tino biti najbolja osoba. Pa da bismo mi u biti riješili početni problem s našeg predavanja, odnosno da bismo napisali program koji će Ivici odabrati cimera, moramo to ovako dosta detaljnije razmotriti. Moramo složiti nekakav skup naredbi koji ćemo napisati da bi efikasno riješili problem. Znači, prvo moramo definirati nekakav kriterij, to će biti varijabla u kojoj ćemo spremiti kriterij koji postavi Ivica. Već u drugom koraku ćemo unositi sve osobe u kolekcije imena i jesu li te osobe pušači. Također, unijet ćemo i karakteristike za svaku osobu.
I sad u četvrtom dijelu ćemo biti napraviti nekakve odluke u programu. Prvo ćemo napisati nekakvu petlju s pomoću koje ćemo prolaziti kroz sve tri kolekcije i provjeravat ćemo je li se karakteristika te osobe na nekom indeksu slaže sa uvjetom koji je postavio Ivica. Ako se ta karakteristika osobe slaže sa kriterijem koji je postavio Ivica, znači logično je da nam ta osoba ulazi u nekakve potencijalne cimere koje ćemo kasnije detaljnije razmotriti. I na kraju, naravno, želimo ispisati najbolju osobu ako ona postoji. I zapravo, ideja je bila da vi ovo riješite za domaći rad. Naravno, to nije obavezno, ali će se najbolja rješenja, nadam se da će ih biti, javno pohvaliti na sljedećem predavanju i možda budu neke nagrade, pa ono čisto ovako motivacija. I svoja rješenja pošaljite na gabriel@dump.hr ili filip@dump.hr. Rekli smo već za radionice, znači sutra su radionice u laboratorijima B320. I ovim putem vas pozivam na sljedeće predavanje, kad će nas Miro i Rato uvesti u svijet funkcija, uvest će nas u nešto naprednije programiranje i pokazat će nam kako možemo graditi kompleksnije programe. To bilo to. Ako neko ima kakvih pitanja, slobodno ostanite, pitajte.